Rastumačimo sada odlomke iz biblijskih čitanja koji se čitaju na treću uskrsnu nedjelju. U prvom čitanju čitamo riječi iz čuvenog Petrovog govora na pedesetnicu. Petar izričito spominje tko je kriv za smrt Isusovu. On kaže sav narod. Taj narod je u jedan glas vikao neka se Isus razapne. To nikako ne zaboravimo. No Petar spominje nešto zanimljivo. Vi narode, učinili ste to iz neznanja. Petru nije sad do osude naroda, iako ih naziva ubojicama. Začetnika života ubiste. Nego im želi reći da tog Isusa kojega su ubili, Bog je uskrsnuo i da su on i ostali apostoli tome svjedoci. Htio im je dati do znanja da Isus pobjedio smrt, ali i zlo. Kad smo već kod teme zla, poslušajmo što kaže Ivan apostol u drugom čitanju. Ivan govori tko je pravi Isusov učenik. Dakle, Ivan se obraća kršćanima. Nije dovoljno poznavati Isusa i priznavati ga. Ima nešto važnije, a to je čuvati Isusove zapovjedi. Isus je dao 10 Božjih zapovjedi da ih se ljudi drže. Ako ih netko ne drži, nije Isusov učenik. On može misliti što god hoće, da je pobožan, da je čestit, pa čak i da nema grijeha, ali mjerilo svega jesu baš 10 Božjih zapovjedi. Ivan izričito kaže da ako ih sagriješimo, može nam biti oprošteno. Naravno, oprašta se onima koji se kaju za svoje grijehe. Oprašta se onima koji drugima oproste ako su ih povrijedili. Među nama ima onih koji su baš dobro zaglibili. Ne kaju se nikad jer smatraju da sve dobro čine, ali je činjenica da griješe protiv Božjih zapovjedi. Nadalje, oni koji drugima ne praštaju nego žive u zlim mislima, u srdžbi, proklinju ih, žele im zlo, takvi ne mogu ozdraviti, takvi ne mogu naći mir i za takve nema radosti. Takvi ne mogu dobiti ni oproštenje od Boga jer sami drugima ne praštaju, a u molitvi Oče naš izričito molimo, oprosti nam duge naše kako i mi opraštamo dužnicima našim. No ako se netko nikad ne kaje i ne prašta, taj nije u milosti Božjoj. Taj Božju milost gura od sebe. Onaj tko to čini i umrije, ne može doći u raj, u kraljestvo Božje. Za takve je pakao. Pakao je velika muka. Isus izričito govori o paklu kao stanju duše i o mukama koje muče grešnika. Vjerujemo li u pakao? Vjerujemo li da đavao postoji? Vjerujemo li da zlo postoji? Je li nam sve jedno? Kuda će nam duša? Mi se možemo praviti da nam je sve jedno, ali kada dođe smrtni čas, doći će i strah, bolje reći užas. Hoće li tada grešnik smoći snage za pokajanje? Onaj koji se nikad ne kaje, ne kaje se ni u času smrti. Ljudi sami sebe guraju pakao kad odbijaju Božju milost. Čovjek sam sebe strovaljuje u pakao kao što sebe muči kada čini grijehe i nepravde, pa ga još za života stižu mnoge nevolje. Ne može nam drugi nanijeti toliko zla koliko mi sebi možemo kad živimo u grijehu kao tvrdokorni grešnici. No ne zaboravimo tko smo. Isus je došao na svijet da čovjeku otkrije tko je on sam. Isus zna za sve naše grijehe i slabosti. Vidimo kroz povijest kako Bog kažnjava okorile grešnike. Svaka kazna služi za popravak. Bog po kaznama hoće potaknuti čovjeka da dobro promisli i da se promijeni prije nego li propadne. Isus razumije naše slabosti i grijehe. Prema svakom je grešniku bio milosrdan, a pogotovo prema onima koji su iz slabosti sagriješili. Ako dakle i sagriješimo,
Taj dobri Isus nam je spreman oprostiti. On nas uvijek može dignuti kada padnemo. Nije toliki problem ako padnemo, jer slabi smo ljudi, dogodi se. Ljudski je griješiti. Problem je pravi kada se čovjek ne želi dignuti iz svojih grijeha. Ne zaboravimo da jedan veliki grijeh priziva drugi, pa treći. Ako ostajemo u grijehu, ne može Božja milost rasti u nama i mi ne možemo napredovati. Čovjek jednostavno nema snage. Zato je važno ispovjediti se. Podrazumijeva se iskrena ispovjed, a ne ona u kojoj se prešuti veliki grijeh, jer ta ispovjed ne važi. Bog se ne može slagati i njemu se ništa ne može sakriti. Sveta ispovjed je dar uskrslog Isusa. Dao je vlast apostolima i njihovim nasljednicima da odrješuju od grijeha. Naša duša ozdravlja nakon svete ispovjedi, čitav se čovjek odlično osjeća. A što ako se čovjek ne ispovjeda, a ima mogućnost? Takav čovjek i dalje boluje, njegova duša boluje, savjest mu progovara svaki dan, duša mira ne nalazi. Do mira se lako dolazi, samo je potrebno poniziti se pred Bogom, pred ispovjednikom i pred sobom. Poniznost je krepost i tko je ima, sam sebi u prvom redu čini dobro. Suprotnost je oholost. U oholosti i bezobraznosti nema mira. Isus je pobjedio đavla svojom smrću i uskrsnućem. Mi možemo sada živjeti novim životom samo ako to želimo. Tko prihvati Isusa, tko drži njegove zapovjedi, tko oprosti drugima pa i sebi, tko se ponizi pred Bogom, taj nalazi mir. Taj dobija radost i taj osjeća ljubav. Takva duša koja iz dana u dan nastoji pobožno živjeti, odlazi u raj po divnoj Božjoj milosti. Daj uistinu Bože da se svi jednoga dana nađemo u zajednici spašenih. Ima jedna izreka, carpe diem, što znači iskoristi dan. Svaki dan koji nam je darovan jeste divna mogućnost da učinimo neko dobro djelo. Bog nas trajno nadahnjuje, puno je prilika oko nas u kojima možemo nešto dobro učiniti, drugima, sebi. Razmislimo, otvorimo se poticajima Duha Svetoga koji nas svaki dan progovara u našem srcu i pokušajmo vidjeti što je Božja volja za nas i ljude oko nas i postupimo odvažno u skladu s Božjom voljom. On će dati potrebne milosti za ono na što nas poziva. Neka vas sve Gospodin blagoslovi i dade vam potrebnu snagu.